U ovom uvodu u sportski menadžment pokrićemo ključna načela planiranja, angažiranja i vođenja organizacije ili inicijative u sportskom sektoru. To uključuje strateško planiranje, suradnju s dionicima i najbolju praksu na terenu. Tečaj FAMS sufinancira Europska unija i uključivao je fazu pilot seminara u 6 zemalja s ciljem osposobljavanja mladih voditeljica u svijetu sportskog menadžmenta. Unatoč tome, tečaj je vrlo relevantan za sve koji su zainteresirani za stjecanje novih znanja. Počinjemo s modulom 1, vještine upravljanja sportskim menadžmentom. Modul pokriva studije slučaja i 3 interaktivne vježbe, koje ilustriraju važnost donošenja odluka i međuljudskih vještina. Sve vježbe se mogu izvoditi individualno ili u malim grupama. Do kraja modula 1 dobro ćete razumjeti razliku između mekih i tvrdih vještina. Moći ćete koristiti razne strateške alate kao što su SWOT analiza i Porter's 5 Forces koji će vam pomoći da raščlanite i identificirate dinamiku tržišta, prilike i rizike u sportskom kontekstu. Dobit ćete popis resursa koji će vam pomoći u razumijevanju upravljanja projektima u sportu, uključujući upravljanje financiranjem. Očekujte da ćete poboljšati svoje vještine za primjenu kritičkog mišljenja, rješavanje problema i određivanje prioriteta. Modul će proširiti vaše vještine za određivanje prioriteta i tehnološku pismenost kroz praktične vježbe i korisne alate za korištenje u budućnosti. Dakle, da počnemo.